Večeras ovdje ja promoviram svoju knjigu koja je zapravo izašla iz mog doktorata, doktorskog rada koji sam radio u Zagrebu na Filozofskom fakultetu i bavio sam se dramatizacijama, odnosno svekolikim preradama hrvatske proze, novih hrvatskih romana u novim hrvatskom kazalištu. To se zvuči možda ovako malo suho i školski, ali evo, nekako sam u istraživanju došao do nekih saznanja koje mi se čini da su dovoljno zanimljiva da iz tog nekog školskog diskursa doktorske dizertacije pređu u neku knjigu koja bi možda mogla zanimati nekog izvan tog kruga, i to je nekako prepoznato. Ponudili su mi da od toga napravim knjigu. Knjigu sam izdao u biblioteci Mansioni Hrvatskog centra ITI, što je biblioteka koja izdaje knjige koje se tiču teatrologije i dramske literature, i evo, to je to. Mislim, to je na neki način pregled svih najvažnijih scenskih obreda hrvatske proze u 20. stoljeću. U 20. stoljeću su zapravo jedino i romani i pripovjetke hrvatske i postavljeni na scenu, dakle prije toga se to nije bio običaj. U 21. stoljeću, to je isto zanimljivo, ta knjiga je na neki način priprema za sve to što se dešava u 21. stoljeću, dakle ako pogledaš repertoar, evo, riječkog kazališta u zadnjih 7-8 godina, gotovo svi domaći naslovi, domaći pisci su zastupljeni sa nekakvim adaptacijama ili dramatizacijama romana. Baba Jaga je snijela jaje od Dubravke Ugrešić, Karakaš, Sjajno mjesto za nesreću, Miris i zlato i tam je Novakovi, ne mogu se sad svega sjetiti, ali bilo je barem još 2-3 Crnac od Tatjane Gromače. Dakle, očigledno je riječ o nekom trendu, o nekom običaju da možda kazalište na neki način traži neki svoj novi tekst, pa taj tekst na neki način nalazi u nekim drugim medijima, u nekim drugim oblicima van dramske literature, a između ostalog nalazi i u romanima, i to mi je nekako bilo najzanimljivije. Jer tu sad ima dosta i socioloških i nekakvih usko-teatroloških tema vezanih uz to, ali niko nikad u 20. stoljeću nije dramatizirao neki hrvatski roman, a da to nije imalo neke veze s bilo kakvom političkom agendom, da li na lijevoj ili desnoj strani spektra, tako da to je isto jedna od stvari koja je jako zanimljiva, čini mi se zanimljiva u knjizi. Pa gosti će mi biti, vrlo sam sretan da zapravo može o knjizi nešto reći Darko Gašparović, koji je bio mentor na doktorskom radu i koji je zapravo predložio tu temu i koji je i sam uspješan dramaturg i dramatizator i čovjek koji je prije mene puno pisao o tome. Dakle, jednom riječu, idealna osoba za tako nešto. A moderator razgovora će biti Marin Lukanović, moj kolega s kojim sam radio na dvije predstave, tako da je to sve nekako neki dragi ljudi koji znaju materiju i s kojima mogu pričati kao da pričam na kavi. Dakle, nije riječ samo o dramatizaciji hrvatskog romana u kazalištu, nego i o adaptacijama, i Matko tu daje jasnu distinkciju između te dvije stvari. Dakle, dramatizacija kao nešto što prevodi tekst iz romana u dramski tekst, kao samostalno neko djelo, a adaptacija kao predložak za scensku izvedbu koja ponekad u nekim ekstremnim situacijama čak nije imala svoj, kako kažem, papirnati predložak do kraja definira. Evo, Darko, i kao mentor ovog rada, ali i kao dramaturg, ako možete nešto mi daći. Ja bih prvo rekao, ovaj doktor, ova knjiga nije doslovno tiskani doktorat koji je Matko branio na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, jer naravno da su to dvije različite stvari. Kad se piše doktorat, mora se poštovati određene uzuse tog znanstvenog meta jezika. Prema tome, neću sada govoriti o tome što to sve podrazumijeva. Naravno, kad se objavljuje knjiga, to se mora prilagoditi. Knjiga je ipak nešto drugo. Ne može se doktorat objaviti takav kakav jest. Ali u svakom slučaju, one sadržaje, tema i sve teze koje su u tom doktoratu napisane, naravno sadržane su u ovoj knjizi koja nosi, po meni, vrlo točan naslov igranje proze, pisanje kazališta.
igranje proze, pisanje kazališta. Taj fenomen igranja proze, odnosno dramatizacija, odnosno u kasnijem stupnju adaptacija, je prisutan već od, u teatru već od 19. stoljeća, pogotovo u 20. stoljeću bio silno naglašen. I ništa čudno zato jer u temelju i prozne književnosti, dakle epa kao prvog proznog oblika, pa poslije toga romana, a roman je ep, zapravo suvremena doba, i drame postoji priča. To je temelj. Ima Barthes jednu misao, Roland Barthes, veliki teoretičar književnosti, je na početku svoga jednog teksta o strukturalističkoj teoriji proze napisao da čovjek otkako zna za sebe priča priče. Dakle, da je to zapravo jedna konstanta koja je čovjeku, tako rekuć, urođena.